Pravi misionar. Diego ima 11 godina i živi sa svojim roditeljima u gradu Arequipa u Peru. Danas ćemo doznati kako je on postao pravi misionar. Kada je Diego imao 9 godina, prisustvovao je ljetnom biblijskom tečaju na kojem je naučio da je važno živjeti zdravo. Na kraju tog tečaja bio je tužan jer je mislio da je sve gotovo. Ali nije bilo sve gotovo. Učiteljica ljetnog biblijskog tečaja je pozvala djecu u klub avanturista u crkvi. Tako je Diego počeo prisustvovati svake subote tom klubu. Ponekad nije mogao doći jer je imao školu subotom, ali dolazio je svake subote kad je mogao. Kad je Diego saznao da je Isus umro na križu za njega, razumio je da je on važan Bogu. Osjetio je da Bog želi njegovo srce i odlučio se krstiti. Njegovi roditelji su se složili da bude kršten. Uskoro su se i oni krstili. Od tada Diego nije propustio niti jednu crkvenu aktivnost. Posebno je volio kampove avanturista. Jednog dana učiteljica u crkvi je rekla da bi Diego i ostala djeca trebala učiniti više prije nego što se Isus vrati. Trebali bi reći svojim prijateljima da Isus uskoro dolazi, kako bi i oni mogli biti spremni. Učiteljica je predložila da se Diego i ostala djeca mole za 5 prijatelja koji ne znaju za Isusa. Izaberite 5 prijatelja i molite se za njih svaki dan tjedan dana, rekla je učiteljica. Tada ih pozovite da dođu u crkvu. Diego se bojao da će mu se njegovi prijatelji rugati kad ih pozove u crkvu. Što ako ga budu zvali pogrdnim imenima ili ako se neće više htjeti igrati s njim? Ali onda se sjetio da će Isus uvijek biti s njim. Molio se za 5 prijatelja svakog dana u tjednu. Tada je svakog od njih pozvao u crkvu. 3 prijatelja se odazvalo doći u crkvu. Nakon toga Diego se više nije bojao govoriti o Isusu. Pozvao je prijatelja imenom Izaja na ljetni biblijski tečaj. I Izaja je pristao. Kad je taj tečaj završio, pozvao je Izaju da zajedno čitaju Bibliju. Dječak je opet pristao. Čitali su Bibliju jednom tjedno u Izajinoj kući. Jednog dana Izaja je odlučio predati svoje srce Isusu i krstiti se. Diego je bio tako sretan, shvatio je kako Bog može upotrijebiti njega, malo dijete, da bude pravi misionar za njega. Ovog tromjesečja, darovi 13. subote, pomoći će nam otvoriti 8 novih crkava u južnoameričkoj diviziji, uključujući Diegovu državu Peru. Hvala vam što namjeravate velikodušno priložiti svoje darove u subotu 24. rujna.